potreban je radnik sa 2 godine radnog iskustva. Rečenica je koja godinama frustrira mlade ljude u potrazi za prvim poslom. Praktično znanje stečeno volontirskim radom nije prečica do zaposlenja. Diplomirana socijalna radnica Dalila Hećo volontira 4 godine i još uvijek traži posao. Bila sam na mnogim razgovorima, javila sam se na mnoge konkurse, ali naprosto svi traže radno iskustvo. Komisija za pitanje mladih u parlamentu Federacije BiH predložila je i izradila novi nacrt zakona o volontiranju. Nacrt je usvojen i konačno Dalilino volontersko iskustvo tretiraće se kao radno iskustvo. Poslodavac će nas gledati drugačije. Biće drugačije kad kažemo da imamo 4 godine radnog iskustva, a ne 4 godine volonterskog iskustva. Mirza Ustamujić iz Parlamentarne komisije za pitanja mladih objašnjava nam da je volonterski rad do sada bio iskorištavan i necijenjen, a da su volonteri na pojedinim mjestima čak morali plaćati priliku da volontiraju. Imam poznat jedan slučaj iz Doma zdravlja ovdje u kantonu Sarajevo, gdje jedna mlada osoba čak plaćala 160 maraka i plaća 160 maraka da volontira, što je apsolutno odstupa od nekih svjetskih principa i volontera i ono kako se praktikuje u drugim zemljama. U buduće će organizatori volontiranja pokrivati troškove toplog obroka, prijevoza i zdravstvenog osiguranja volonterima, a od volonterskog rada bi mogla profitirati i država. Interesantno je dakle, da je to od tog volonterskog rada, prema pokazateljima, na primjer, Velike Britanije, kojima već se zna da za svaki uloženi euro iz fondova u volontiranje da se vrati 30 eura za to. Dakle, postoji višestruka vrijednost. Osim toga, tržište rada dobit će konkurentniju radnu snagu. Volonteri će imati svoje evidencijske volonterske kartice, a akreditirane institucije koje će koristiti volonterske snage podlijegat će komisijskim kontrolama. Novim bi se zakonom riješio i problem pripravničkog staža, prilike do koje je ovdje također vrlo teško doći, a bez koje mnogi mladi ljudi nemaju nade za posao u svojoj struci. Ardoana Kurić, Al Jazeera, Sarajevo.